Dobar dan, poštovani gledatelji. Prva emisija Nedjeljom u 2 u novoj godini. Naravno, sretna vam nova godina. Ova emisija današnja bit će malo drukčija nego inače. Imaćemo više gostiju. Emisija naravno ide uživo. Imaćemo više gostiju. Prva gošća nam je osoba koja je na neki način obilježila prošlu 2013. Takvi će biti i svi ostali gosti. Dobar dan, želim Željki Markić iz udruge U ime obitelji. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam, dobar dan vama i svim gledateljima Hrvatske televizije. Kako vam je bila prošla godina? Iznad očekivanja? Ispod? Prošla godina je bila odlična godina. To je bila godina koju su građani, to je bila godina koju je Europski parlament proglasio godinom građana. Hrvatski građani su kao članovi najmlađe članice Europske unije pokazali da znaju biti građani, da znaju djelovati slobodno. Omogućili su da svi hrvatski građani na referendumu kažu je li za njih brak zajednica žene i muškarca i svojim upornim i ustrajnim djelovanjem su uspjeli da definicija braka kao zajednice žene i muškarca uđe u hrvatski ustav. Tako da, rekla bih jako dobro. Što sada kad je ta definicija braka ušla u Ustav, što dalje? Pa prvo je važno reći da je ovo bio prvi referendum koji su građani pokrenuli, koji su uspjeli jako mukotrpno doći do održavanja samog referenduma, unatoč vrlo nedemokratskom postupanju aktualne vlasti, unatoč vrlo neprofesionalnom ponašanju velikog dijela medija. Građani su pokazali da imaju sposobnost, kada im je nešto jako važno, držeći se Ustava, držeći se zakona, doći do cilja koji su si postavili. Samo po sebi to je jako veliko postignuće za demokraciju i za proširenje prostora demokracije u Hrvatskoj. I tako da mislim da je samo po sebi to da smo mi uspjeli da Ustav, da građani imaju priliku reći da je brak zajednica žene i muškarca i da očekujemo da svaka vlast to kao tako percipira, mislim da je veliko postignuće. Drugi sada koraci koji slijede ovise o tome kako će se stvari odvijati u prostoru društvenom u Republici Hrvatskoj. Prije nego mi nešto kažete o tome, pitanje jeste li vi svojom aktivnošću na neki način u stvari pomogli ovoj vladi? Nije se pričalo o ekonomskim stvarima, pričalo se o braku koji bi sam po sebi trebao biti razumljiv što je i kako je njegova definicija. Naš je cilj pomoći svakoj vladi Republike Hrvatske. Zašto? Zato što mi kao građani plaćamo najvišu cijenu kada ta vlada ne obavlja svoj posao. Ako ova vlada nedovoljno dobro prema presudbama brojnih ne obavlja svoj posao u smislu rješavanja ekonomskih problema, ako nema dovoljno znanja, kompetencije, neovisnosti da bi obavljala taj posao, to je svakako zasebno pitanje. Ali mi smo nastojali pomoći ovoj vladi da razumije kako birači gledaju na pitanje braka i na pitanje posvajanja djece i na pitanje obitelji. Mi smo kroz naše djelovanje pomogli. Drugo je pitanje da li ova vlada želi čuti ono što su građani poručili ili ne. Dobro, kad vas, niste mi baš decidirano odgovorili na ovo pitanje, dakle da ste pomogli vladi. Ne mislite li da ste im pomogli? Manje se pričalo o ekonomiji. Pričalo se o braku, pričalo se o ćirilici, pričalo se o Lex Perkoviću. Sve teme u principu koje ne bi trebale baš 100% interesirati svakog građana ove države. A tko određuje o čemu se priča u Republici Hrvatske, osim, na primjer, gospodina Stankovića i medija? Da. Mediji su druga tema koju je ova inicijativa otvorila. Ona je pokazala da su mediji velikim dijelom instrumentalizirani i da oni djeluju kao prorežimski mediji. Prema tome, ako su ovi mediji odabirali pričati neprekidno i to na jedan vrlo često neprofesionalan način o inicijativi, ne ulazeći u sukus stvari, onda je to odgovornost medija. Ja smatram da je ova inicijativa pokazala velikim dijelom da mediji, da su građani svojim postupanjem i stupnjem demokracije koji pokazuju poštivanja prava iznad, ja bih rekla, nemojte se uvrijediti, i profesionalizma medija i profesionalizma ove vlade. O temi prorežimskih medija sam razgovarao i sa jednim od prošlotjednih gosti u ovoj emisiji, Ninom Raspudićem. Nije imao argumente da to dokaže. Ne vjerujem ni da ih vi imate. Rado ću vam reći. Kako ne? Koji? Prorežimski mediji. Osobito smo se bavili analizom Hrvatske televizije. Radi čega? Radi toga što ona kao javni servis nije, ona ima obaveze specifične koje nemaju druge televizije. Mi smo napravili analizu sadržaja koje je Hrvatska televizija objavljivala u mjesec dana pred referendum i oni su pokazali, i to su samo preliminarni rezultati, da je 75% sadržaja koji je objavljivan bio protiv, dakle, inicijative, dakle, zastupaju stajalište onih koji ne smatraju da je brak zajednica žene i muškarca, 10% je bio neutralan, 10% je bio za, a 15% je bio neutralan. Pa sad ne brani televiziju, ali mislim da se radi o krajnje arbitarnom odlučivanju. Ne radi se, to je analiza koja je statistička. Neki će reći da su naše emisije vjerskog karaktera sve bile na vašoj strani, ali da ne pričamo sad o HTV-u. Mislim, nema pretjeranu potrebu. Ja mislim da je jako važno pričati o HTV-u. HTV je jako... Želite iskoristiti ovih 10 minuta da pričate o HTV-u? Ili to je jako važno našim biračima. Mi smo to i pokazali. Jako je važno gledateljima, jako je važno
važno svim biračima u Republici Hrvatskoj. Hrvatska televizija kao javni servis koji dobiva od pretplatnika gotovo 1 milijardu kuna godišnje ima obavezu omogućiti da se demokratski procesi, svi društveni procesi idu u onom smjeru kojem je u interesu svih građana, ne samo nekih. Prema tome, ok je da vi od 1.12. do danas pozovete od 5 gostiju koje ste pozvali da 4 će izraziti negativan stav prema inicijativi Ime obitelji. Ali bi bilo ok da u istom terminu oni koji plaćaju 80 kuna mjesečno mogu vidjeti prebaciti na nekog drugoga. Samo da vam kažem, na nekog drugog ko će, na primjer, za razliku od vas smatrati da treba o ovoj inicijativi govoriti pozitivno. Navedite ta 4 gosta. Ako je to, dajte mi navedite ta 4 gosta. Nemojte ko navijeni pričati. Navedite mi 4 gosta. Nemojte me vrijeđati. Ne vrijeđam vas, nego ste mi rekli sad 4 gosta. Dajte 4 gosta. Ne vrijeđam vas. Vi pričate ko navijeni, ne dozvoljavate pod pitanje. Koja 4 gosta u emisiji Nedjeljom u 2 su pričala u zadnjih mjesec dana protiv vaše udruge? Da čujem. Evo, ja više nemam šta o tom reći. Hvala lijepa. Sve ste rekli. Ali rekli bi da javni servis, Hrvatska televizija kao javni servis ima posebnu obavezu vršiti funkciju, osigurati ravnopravnost strana. To je, na primjer, bila dužna i prema posebnom pravilniku o referendumu koji je objavljen u 4. mjesecu, a to nije obavljeno. Ja nemam ništa protiv toga, vi ste tu u pravu, ali mi smo to i radili. Mislim da se to pitanje nije samo važno za ovu inicijativu, ono je važno za gospodarski razvoj. Ako ova televizija kao javna televizija ne progovara o drugim temama važnim gospodarskim, vezanom za privatizaciju, vezano za prodaju nekretnina i vrijednosti koje se tiču cijele ove zemlje, onda je to problem koji se tiče svakog segmenta društva. Na ovoj televiziji imate li namjere ponovno se vratiti kao urednica? Ne, na ovu televiziju se nemam namjeru vratiti, ali mislim da bi dobro došla neka nova urednička ekipa. Dobro, kad vi budete u poziciji mijenjati, promijenite. Imate jako puno kvalitetnog kadra na Hrvatskoj televiziji koji nema priliku raditi u interesu javnosti. To je možda tako nekad bilo, sad je to potpuno drugčije. Vjerujte, i sada je tako. Gledano očima gledatelja. Iz vaše pozicije, vaše plaće, vaše emisije, prostora koji vi dobivate. Dajte me, nemojte za plaću pozivati, pa mislim, vi imate dvorac, mene prozivate za plaću. Oprostite, dvorac, koji, kako ga vi nazivate, jedna prekrasna ladinska kuća. A mene za plaću prozivate. Znate šta ja imam? Hoćete se mijenjati sa mnom? Hoćete se vi preći u privatni sektor i raditi i zarađivati i plaćati porez? Hoćete se mijenjati sa mnom? Kad pređete u privatni sektor... Hoćete se mijenjati sa mnom? Kredit od 7.700 kuna i stan od 75 kvadrata. Hoćete se mijenjati? Gospodin Stanković, ne, hoćete se mijenjati. Ne ljutim se, pitam vas, hoćete se mijenjati sa mnom? Hoćete se mijenjati sa mnom? Ja se sa vama nikako ne bih htjela zamijeniti radi toga što vaš život opterećuje niz odluka koje ste vi donosili da bi danas bili na ovoj poziciji. I moj život opterećuje. Nemojte mi onda predbacivati moju poziciju. Moja pozicija je puno nezahvalnija materijalno od vaše. I nemojte se uspoređivati sa mnom. To vas molim. Ali vašu poziciju plaćaju svi gledatelji Republike Hrvatske i porezni obveznici. I vašu poziciju također. Moju poziciju ne plaćaju. I vašu poziciju također. Vi ste nevladina udruga, je li tako? Nemojte se ljutiti na mene, ne. Ja sam osoba koja je poduzetnica, koja djelujući poduzetnički u vrlo zahtjevnom... Ja ne pričam o vašem poduzetništvu, vi ste sami skrenuli u te vode. Ne, dozvolite se. Pričamo o vašoj inicijativi. Vi ste uspoređivali sebe i mene. Ne, vi ste uspoređivali mene i sebe. Nije dobro, nego ste uspoređivali mene i sebe. Da ne potrošite svih ovih 12 minuta koje nam je Hrvatska televizija kao inicijativi podarila, ja bih rekla, ja sam poduzetnica koja je krenula sa firmom od nule. Došli smo do toga da u 10 godina poduzetništva je naša firma platila više od 20 milijuna kuna u budžet Republike Hrvatske, a vaša plaća se financira iz budžeta Republike Hrvatske. I vaša plaća se nekad financirala iz budžeta Republike Hrvatske dok ste radili na HTV-u, je li tako? To je istina. Pa onda. O čemu pričamo? Ustavne promjene, hoćete reći nešto o tome? Vrlo rado. Jako smo sretni da su ustavne promjene zaustavljene, one bi predstavljale korak unazad. Jako nam je drago da su volonteri, podupiratelji inicijative se uključili i da su pripomogli tome da ne dođe do ustavnih promjena. Čestitam HDSSB-u koji je odustao, rekla bih, u zadnji trenutak od jedne, kako je sam predsjednik nazvao, vrlo neprincipijelnog mijenjanja Ustava, dakle koje bi bilo, kako je sam predsjednik rekao, plod trgovine. Drago nam je da se nije uspjelo trgovati sa hrvatskim Ustavom i da prijedlog koji su dali laburisti i koji je podržao GONG da treba za neku promjenu Ustava glasati 51% birača u Republici Hrvatskoj, što ne postoji nigdje u svijetu, čime bi se praktički onemogućilo da birači, hrvatski građani, odlučuju o promjenama Ustava, a za koje dovoljno stoji jedna ruka u Saboru. Mislimo da je to jako dobar korak prema naprijed. Što mislite u budućnosti, dakle ove 2014. raditi? Mislite li se politički aktivirati? Mi se kao inicijativa sada razgovaramo sa našim podupirateljima, sa našim timovima. Kao što znate, ova inicijativa je plod timskog rada i ja svoje pozivanje u ovu emisiju doživljavam kao pozdrav upravo cijeloj inicijativi. U Ime obitelji mi se planiramo sigurno, ono što znamo iz onog što nam ljudi govore i traže nas, baviti slobodom medija, jer smatramo da je ona ključna za daljnji demokratski i gospodarski razvoj Hrvatske. Kanimo se baviti još nekim važnim društvenim pitanjima, a to ćemo u tijeku, ja se nadam, ovog mjeseca definirati.
Dobro, Glas koncila posljednji izražava nadu da ćete se i politički aktivirati na izborima. Ima li šanse da se to dogodi? Mi sada kao inicijativa promatramo što je ono što je potrebno da mi napravimo. Sigurno da je ovaj tim u ime obitelji, pobjednički tim, on je uspio realizirati ono na što je pozvao birače da svi zajedno pokrenemo u Hrvatskoj. Rekli bi da se pobjednički tim niti mijenja, niti napušta, tako da mi ćemo kao tim odlučiti kuda ćemo dalje. Da preformuliram pitanje. Mislite li da imate kapaciteta za tako nešto? Tko? Vi u udruzi Ja u ime obitelji. inicijativa ili neko drugi, na koga mislite? Udrugu u ime obitelji. Na što? Da se politički aktivira. Pa ne znam, politika je djelovanje za javno dobro. Mi već sada djelujemo za javno dobro. Sad u kojoj formi ćemo dalje nastaviti, o tome će odlučiti oni koji su dali snagu i moć ovoj inicijativi, a to su upravo građani. Dobro, kad me pitate konkretno, vi, kao Željka Markić, mislite li se politički aktivirati? Je li vas zvalo neku stranku? Ja sam već aktivna. Ja se zalažem evo već 8 mjeseci za nešto što je meni osobno važno i važno cijelom društvu. Jako sam ponosna da sa svim ovim volonterima, promatračima, ljudima koji su u ovoj inicijativi imala sam čast sudjelovati u ovom procesu. Je li vas zvao neku stranku do sada? Ne, nitko me nije zvao i ne očekujem da će mi zvati. To me samo prozivaju i zovu novinari. Novinari nude različite pozicije ovoj inicijativi političke. Ne znam zašto. Možda ćete mi vi jednom pojasniti. Ali izvan ovog vremena. Sljedeći put kad dođete onda ću vam pojasniti. Hvala vam lijepa što ste gostovali u ovoj emisiji. Svako dobro. Hvala.